Hrvatsko narodno kazalište u Zagrebu. Preko puta trg zatvaraju rektorat sveučilišta i leksikografski zavod. Miroslav Krleža bio mu je utemeljitelj i direktor od 1950. sve do smrti 1981. Zaslužan je za 15 enciklopedija. Taj su broj nasljednici udvostručili. Urednik one književne također je autor personalne Krležijane. U zlatno doba 4000 suradnika radilo je na milijunskim nakladama opće enciklopedije, ali i medicinske, tehničke, pomorske, poljoprivredne, šumarske. Grandiozno, rekao je na izvješće o 31. godini toga posla jugoslavenski predsjednik Tito. Riječ je o budućim pokoljenjima. Mi smo dovezli prilično veliku masu građe i ovdje koordinirali tu građu, ona postoji. Dakle, uglavnom radimo taj jedan posao koji je dugotrajan i koji nema kraja. Pisac 80-ak dijela od proze do poezije i eseistike velik je dio života posvetio i politici. Tako da je on recimo 52. održao jedan veliki govor na kongresu pisaca na koje se odrekao se ne samo političkog staljinizma nego i socrealizma kao jednog umjetničkog izraza takvog staljiniziranog društva i svi uzimaju taj njegov govor kao neku vrstu prekretnice u umjetničkoj povijesti Jugoslavije. Nacionalni zanos 90-ih donio je preispitivanje Crvenog Krleže, ali njegove se drame nikad nisu prestale izvoditi. Neke su postale filmski hitovi. Lik Leona iz Gospode Glembajevih smatra se hrvatskim Hamletom. Rodni je Zagreb dao dosta gorkog nadahnuća prozi kritičara građanskog visokog društva. U poeziji pak vrhunac cinizma pučkog proroka dostižu balade Petrice Kerempuha. Kip njegova tvorca, sruba parka Tuškanac, gleda na ulaz u vrt svojeg posljednjeg doma. Pretvoren u muzej s novom adresom Krležin Gvozd 23, prostrani stan svjedoči o skladnom braku književnika i glumice. Bela je bila srce velikog kruga prijatelja. Police pune domaćinovih dijela. Prijevodi na mnoge jezike. Kazališni plakati. Pokraj uzglavlja hrpa stranih novina. Posvuda osobne sitnice. Radni stol je središte ovoga svijeta. Na njemu išarana bugačica. Krleža je uvijek pisao tintom i samo jednim perom. Ono se čuva u zagrebačkom uredu njegova osobnog tajnika, koji su znanci prozvali Krležijanu. Novinar Enes Čengić, pišev alter ego i nasljednik autorskih prava, do kraja je svojeg života uspio objaviti njegova sabrana djela u 50 svezaka i srediti velik dio dokumentacije u vlastitim dijelima. S Krležom iz dana u dan doživljava novo, prigodno izdanje. Kad vi danas čitate njegove eseje Evropa danas, koje je napisao 30. godina, ili Kako danas stvari stoje, ili 10 teza za raspravu o nacionalnom pitanju iz 20. i 30. godina prošlog stoljeća, dakle prije 100 godina, one su podjednako aktualne kao i danas. Krleža nije imao potomstva i znao je reći knjige su moja djeca. Čengić je tu djecu dobro udomio, kod izdavača u školskoj lektiri i raskošnoj monografiji. Uz mnogo bisera tu se nađe i bilješka, slikao Tito. Prije smrti obožavan i osporavan, o 120. obljetnici rođenja Krleža je neupitan. Njegovo ime nose razni kulturni događaji, a nove enciklopedije složno ga nazivaju najvećim hrvatskim piscem 20. stoljeća.